Padre Pio iz Pietrelcine, svećenik je i kapucin koji je postao poznat po ranama na rukama i nogama koje su krvarile kroz čitavih 50 godina. Bio je poznati ispovjednik i duhovni učitelj brojnih vjernika koji su svakodnevno dolazili iz svih krajeva Italije i šire. Donosimo neke od njegovih najpoznatijih misli. Ne zamaraj se stvarima koje stvaraju zabrinutost, nemir i tjeskobu. Potrebno je samo jedno. Uzdići duh i voljeti Boga. Molitva je izljevanje našeg srca u srce Božije. Kada bi se svijet okrenuo na glavce, kada bi sve bilo u mraku, dimu i metežu, Bog je s nama. Čega se bojati? Samo jedno moraš tražiti od Gospodina, da ga voliš. Za sve ostalo samo mu zahvaljuj. Volite i vježbajte jednostavnost i poniznost. Ne brinite o osudama svijeta, jer ako svijet nema što reći protiv nas, ne bismo bili istinski sluge Božji. Nikada se nemojte oslanjati na sebe. Sve svoje povjerenje stavite u Gospodina. Nikada ne zaboravite da se nebeske milosti udjeljuju ne samo radi vlastitog posvećenja, nego i zbog posvećenja drugih. Ako nas popadne kakva klonulost ili slabost duha, trčimo do podnožja križa, pripojimo se nebeskim mirisima pa ćemo nedvojbeno biti osnaženi. Duša koja se uzda u Boga nema se čega bojati. Uvijek se prilagodi Božoj volji i ne boj se. To je pravi put koji vodi u nebo.